Gradonačelnik Novog Marofa, Siniša Jenkač, sudjelovao je u tučnjavi u Orehovcu. Teško je ozlijedio vojnika i pobjegao. Kasnije se javio policiji i ispričao. No da cijela priča bude gora, HDZ-ov gradonačelnik ima crni pojas u karateu. Ivana Ivanda Rožić. Cijeli Novi Marof danas priča samo o njemu. Ova plemenita vještina i sport naučili su me samoobrani disciplini. On je gradonačelnik Siniša Jenkač, inače HDZ-ovac je danas na svim naslovnicama, jer potukao se s jednim vojnikom ovog vikenda i odmah izazvao veliki interes javnosti, jer je vlasnik crnog pojasa treći dan. Mogu potvrditi da sam u spomenuto vrijeme na spomenutoj lokaciji sudjelovao u incidentu, te ovim putem izražavam žaljenje što sam u navedenom sudjelovao. Budući da je istraga u tijeku, ne smijem komentirati i iznositi detalje. Voljan sam dati komentar na cjelokupni događaj kada istraga i cjelokupni proces službeno završe. Građani Marofa iznenađeni, jer gradonačelnik bi kao osoba koja predstavlja sve svoje građane takve stvari trebao izbjegavati. Je li on vama zvuči kao nekoga bi se mogao potući u jedan metru? Ne, ne. Inače ne, je dobar. Ne, o, susretljiv. Stvarno, takvog gradonačelnika već dugo nismo imali. Je li on inače slovi kao čovjek koji je agresivan ili ne? Nisam ga kao agresivan, dok nikada ni vidio. On je dobar gradonačelnik. Vi ste zadovoljni s njima ovdje? Ja sam. Znači, ovo vam nije nešto što bi bilo tipično za njega? Ne. Ovako, njegov neslužbeni nadimak je faraon. I on to zna i on nema ništa protiv toga. Dakle, on vlada recimo na taj način, ima PR službu besprekornu, dakle, kad se glasa iz SDP-a dolazu, stari ljudi pitaju di se zaokruži naš Siniša. Siniša Jenkač ponosan je na svoju biografiju, završio Olimpijsku akademiju za trenera karatea, ali je apsolvent na kineziološkom fakultetu. Jedno vrijeme imao je privatan biznis, osnovao tvrtku za iznajmljivanje plovila u kojoj je bio direktor. Karateom se bavi 20 godina i nositelj je crnog pojasa treći dan. Imao je srebrnu europsku medalju, aktivan je dalje kao trener u Novom Marofu. Na dužnosti gradonačelnika je od 2015. Za gradonačelnika se nije slovilo kao takvoga, ali očito ima neki gen taj u HDZ-u da se malo pa evo događaju takve stvari, znači od nasilja nad suprugama bivšeg župana gospodina Tomaševića kako se zvao, pa onih MMA boraca u Dubrovniku, znači na sve strane kad gledate, uvijek kad se dešavaju takve stvari, uvijek je zajednički naziv nekakav da su to ono pripadnici Hrvatske demokratske zajednice. Kad osoba ima crni pojas, stječe titulu majstora karatea, a to znači da u sebi ima sve vještine, od tehničkih do borbenih disciplina. Mi smo inače umjetnici, a to znači da smo mi beskontaktni sport, ali bez obzira što smo mi beskontaktni sport, naravno postoje vještine kojima se mi možemo služiti, to jest znamo se služiti, ali isključivo u samoobrani. Kad imate nekakav problem, bilo da se on nalazi u zatvorenom prostoru, u otvorenom prostoru, teško je procijeniti onaj trenutak koji vas dovodi do nekog čina samoobrane, ja kažem. Zavisi sve od tipa ljudi. Najbolje je okrenuti se i ne reagirati. Potez poput gradonačelnika Marofa baca ružno svjetlo na sve karataše koji se bave tim sportom. Poznajem ga, ne poznajem ga osobno, znam ko je i ja vjerujem da je on dobar čovjek, ali mi karataši smo inače jako dobri ljudi. Ja vjerujem, ako se već nije ispričao, da će se on ispričati. Pripadnik oružanih snaga kojeg je Jenkač ozlijedio, liječnička pomoć pružena je u Varaždinskoj bolnici. Utvrđene su mu lakše tjelesne ozljede, nakon čega je pušten kući. Ništa se ne može napraviti ako samo sjedimo i razmišljamo o promjenama. Zanimljivo, Jenkač je prije 4 godine na izborima imao parolu "Ste čuli za Jenkača" i prošao 14. mjesta preferencijalno. Ako netko nije dosad čuo, sada sigurno je.